Himna koja objavljuje Božje riječi. Čitajte Božje riječi u odnosu na vaše okolnosti. Ako jedete i pijete Božje riječi, mjerite svoje pravo stanje njima. Ako otkrijete nedostatke u sebi, morate se nekako nositi s njima i odvratiti se od lažnih motiva i ideja. I ako se uvijek trudite, usmjerite svoje srce na ove stvari, naći ćete način i ostati u ispravnom stanju. Samo tada ste neko ko nosi terete u svom životu. Samo tada ste neko ko nosi istinsku vjeru duboko u sebi. Ako jedete i pijete Božje riječi, mjerite svoje pravo stanje njima. Ako otkrijete nedostatke u sebi, morate se nekako nositi s njima i odvratiti se od lažnih motiva i ideja. Zašto neki ne mogu primijeniti Božje riječi u praksi? Da li samo troše svoje živote? Ne razumiju šta je ključ čive. Oni ne pronalaze put do prakse jer ne mjere svoje stanje prema Božjim riječima. Ne mogu ih kontrolisati, ne mogu ih kontrolisati. Ako jedete i pijete Božje riječi, mjerite svoje pravo stanje njima. Ako otkrijete nedostatke u sebi, morate se nekako nositi s njima i odvratiti se od lažnih motiva i ideja. I kako se odreći svih tjelesnih užitaka i odbaciti samo pravednost? I kako promijeniti sebe i poboljšati svoju kvalitetu i gdje početi? Ovo su zaista prave stvari, zaista prave stvari. Ako jedete i pijete Božje riječi, mjerite svoje pravo stanje njima. Ako otkrijete nedostatke u sebi, morate se nekako nositi s njima i odvratiti se od lažnih motiva i ideja. Himna koja proglašava Božje riječi na osnovu riječi, svezak jedan, pojava i djelo Božje, praksa.